možda evo, dvorana Marko. These are the midday bells of Medjugorje, of St. James Church, which you have in the back. You see people enjoying a coffee in the morning on the terraces. And I leave you with these beautiful bells. Ovo je za njega, je bilo jasno.
Jackie stayed last.
definitivno ja snimio, ali kažem ti, prve godine tada su bili V10 motori. Ne, V8. To krmilo, znači dešće pića, nisam E, a sad ovo sam htio reći, sad da smo otišli na obrdo, ovdje dakle, imamo monitor, sve se vidi. Ništa ti je drugačije, nije nego iz stara, jer ista je razda. Samo što ovdje vidiš kako je zujno, ovo je malo više vidiš, ne kaže. Ali sad 140 eura dati na doći ujutru, da uzem mjesto na ispakoću. Ono pitanje, ja ti sam ja, ti sam ja zovem. Ja sam 8 sati sjeo na sjedalicu 8 sati. Pokrio kompanicu i stalo. I ja bude neći ništa nije su mi pit da mogu izdužiti. Jebo, došao 12 sati, mogu je utrati. Evo ja su neću prišli. Ako ja odem, gotov sam. Ja stavio dva rusaka i sve. I kiša pada, ja stojim. Jer sad nije vidio. Kada sam vidio, ne znači, trka gore, ono šumu, ovdje. Vola, evo, kod komunski, čupka iskoči.